Dragi učenici, lijepi pozdrav! Dobrodošli u video lekciju iz biologije. Moje ime je Maja Radić-Mehmedbašić. Tema današnje video lekcije je abiotički čimbenici, drugi dio, a namijenjena je učenicima prvog razreda srednje škole. Nakon odgledane video lekcije te odrađenih zadataka trebali biste moći navesti abiotičke čimbenike, usporediti prilagodbe na različitu količinu dostupne vode vlage na staništu kod različitih skupina živih bića, opisati prilagodbe vodenih živih bića za život u vodi. Pripremite pribor za pisanje. Ukoliko imate mobilnu aplikaciju za skeniranje QR koda, također ju pripremite. Tijekom video lekcije susrećete se sa sljedećim ikonama. Skenirati QR kod, zaustaviti i razmisliti, zaustaviti i zapisati, pogledajte video, pretražite dodatnu literaturu. Abiotički čimbenici zajedno s biotičkim određuju životne uvjete. Osnovni abiotički čimbenici su temperatura, vode i vlaga, svjetlost, sastav tla, tlak, salinitet. Tema ove video lekcije su voda i vlaga kao abiotički čimbenici. Tijekom video lekcije izrađujte mentalnu mapu koja će vam pomoći pri daljnjem učenju. Mentalnu mapu radite na praznom papiru. Započnite od sredine s osnovnim pojmom abiotički čimbenici. Također koristite različite simbole i veličine slova u cijelom dijagramu. Svaka ključna riječ mora biti zapisana samostalno. Pravila kod izrade mentalne mape možete pronaći upisivajući kratku poveznicu u internetski pretraživač ili skenirajući QR kod. Ukoliko ste pogledali video lekciju abiotički čimbenici prvi dio i izradili mentalnu mapu za tu video lekciju, nastavite ju popunjavati i za ovu. Zaustavite video lekciju dok pripremite mentalnu mapu. Pogledajte animaciju. Ona prikazuje prosječnu količinu oborina kroz godinu dana na Zemlji. Gledajući animaciju, odgovorite. Koja područja na Zemlji su bogata vodom, odnosno oborinama, a koja siromašna? Uvjetima staništa organizmi se prilagođavaju. Voda kao abiotički čimbenik je izuzetno važan. Sva živa bića u svojem sastavu imaju od 40 do 96% vode. Gubitak vode od 16 do 20% kod homeotermih organizama može uzrokovati smrt. Poikilotermi organizmi bolje podnose gubitak vode. U bilježnice precrtajte tablicu. Dok pratite ovu video lekciju, popunjavajte ju. U prvi stupac svakoj skupini biljaka ukratko zapišite prilagodbe na specifično stanište ovisno o dostupnosti vode. U drugi stupac zapišite primjere biljnih vrsta koje imaju specifične prilagodbe. Zaustavite video lekciju dok skicirate tablicu. Organizmi se moraju prilagođavati različitim staništima. Na staništima s malo vode naći ćemo biljke sa specifičnim prilagodbama. One vodu skladište u listovima i stabljikama. Njihovi listovi su kožasti i prevučeni sa voskovima ili imaju dlake kako bi smanjili transpiraciju u suhim razdobljima. Razdoblje kada je voda dostupna biljkama, snažan korijenski sustav crpi vodu i skladišti ju. U tom razdoblju rast i razvoj ovih biljaka je ubrzan. Najpoznatija skupina biljaka staništa s malo vode su sukulenti. Pogledajte video zapis skenirajući QR kod ili upisivajući kratku poveznicu u internetski pretraživač. Nakon što pogledate video zapis, odgovorite na pitanje. Zašto kaktusi imaju bodlje? Zaustavite video lekciju. Pogledajte ove biljne vrste. One se nalaze na staništima na kojima je velika vlažnost tla i zraka. Ponekad ta staništa mogu biti i poplavljena. Takva staništa su, na primjer, vlažne i tamne šume te poplavne livade.
Prilagodbe na takvo stanište su veliki listovi s tankom epidermom. Na svojim listovima sadrže mnogo pući. Biljne vrste koje ćemo naći na vlažnim i ponekad poplavljenim staništima su šaš, žuta perunika, žabnjak, preslice, mahovine i papratnjače. Koristeći se internetskim pretraživačem, istražite gdje se u Hrvatskoj nalaze najpoznatije vlažne, odnosno poplavne livade. Zaustavite video lekciju. Biljke prilagođene umjereno vlažnim staništima nemaju posebno izražene morfološke karakteristike kao što imaju biljke prilagođene vlažnim staništima i staništima gdje je dostupna mala količina vode. Biljke prilagođene umjereno vlažnim staništima imaju široke i ravne listove koji su bez voštanih prevlaka i dlaka. Zaštitni sloj koji se nalazi na epidermi tanji je nego kod biljaka prilagođenim staništima s malo dostupne vode. Visoke temperature negativno djeluju na biljke umjereno vlažnih staništa. Zatvaranje pući na duže vrijeme može izazvati dehidraciju i smrt organizma. Biljke nalazimo oko vodenih staništa, ali i u vodenom staništu. Biljke u vodenom staništu zakorjenjuju se na dno. Njihovi listovi nekad se nalaze pod vodom, na vodi, ali i iznad. Cvjetovi biljaka nalaze se na površini vode. Vodena leća je biljka koja pluta na vodi. Rasprostranjuje se pomoću ptica močvarica koje ju prenose na svojim nogama. Vodeno bilje sadrži tkivo ispunjeno zrakom. To je tkivo koje ima velike međustanične prostore. Unutar tih prostora nalazi se zrak. Stabljike ispunjene zrakom omogućavaju biljci uspravan stav u vodi. Sunčevo zračenje različito prolazi kroz vodu i zrak. Biljke, čiji se listovi nalaze pod vodom, prilagodili su se različitim izgledom lista. Strelica je vodena biljka koja ima na istoj stabljici listove različitog oblika kako bi bolje iskoristila sunčevu svjetlost. Biljke čiji se listovi nalaze na površini vode imaju pući na licu lista. Skenirajte QR kod ili upišite kratku poveznicu u internetski pretraživač. Pogledajte video zapis i odgovorite na pitanje. Zašto se pući nalaze na licu lista lopuča i lokvanja? Zaustavite video lekciju. U bilježnicu precrtajte tablicu. Dok pratite ovu video lekciju, popunjavajte ju. U prvi stupac svakoj skupini životinja ukratko zapišite prilagodbe na specifično stanište ovisno o dostupnosti vode. U drugi stupac zapišite primjere životinjskih vrsta koje imaju specifične prilagodbe. Zaustavite video lekciju. Kada razmišljamo o suhim staništima, staništima s malo vode, prvo se sjetimo pustinje. Na asocijaciju pustinje prvi organizam kojeg se sjetimo je deva. Na primjeru deve proučiti ćemo organizme prilagođene staništima s malo vode. Kao što smo već rekli, deva je pustinska životinja. Ona je jedna od najbolje prilagođenih organizama takvih ekstremnih uvjeta. Skenirajte QR kod ili upišite kratku poveznicu u internetski pretraživač. Pogledajte video zapis i u svoje bilježnice zapišite prilagodbe deve vezane uz nedostatak vode. Zaustavite video lekciju. Unutar grba deve nalaze se masne naslage. Zahvaljujući tim naslagama, deva može preživjeti desetak dana bez vode. Metaboličkom razgradnjom masti nastaje voda. Metaboličku vodu stanice deve mogu iskoristiti jednako kao i vodu unesenu u organizam. Neke od ostalih karakteristika organizama koji žive na staništima s malo vode su gusta dlaka, koncentrirani urin, gusti izmet, veće variranje u tjelesnoj temperaturi, hitinski ili rožnati sloj,
i nemaju znojne žlijezde. Kopnena staništa mogu biti bogata vodom i nazivamo ih vlažnim staništima. Organizmi koji obitavaju na takvim staništima su vodozemci, na primjer žaba, daždenjaci, te gujavica, različite stonoge i kukci, neki gmazovi kao što su kornjače i mnogi drugi organizmi. Budući da na ovom staništu ima dosta vode, organizmi koji tamo obitavaju nemaju posebne prilagodbe za štednju vode. Koristeći se internet pretraživačem, istražite kako gujavica reagira na tlo natopljeno vodom. Svoj odgovor zapišite u bilježnicu. Zaustavite video lekciju. Većina kopnenih organizama živi na umjereno vlažnom staništu. Crvena lisica jedan je od takvih organizama. Na primjeru lisice istražite i objasnite na koji se način prilagodila umjereno vlažnom staništu. Svoj odgovor zapišite u bilježnicu. Zaustavite video lekciju. Organizmi koji žive u vodi razvili su niz prilagodbi. Vode mogu biti slatke i slane. Prisjetite se što je osmoza. Tjelesne tekućine životinja u vodi imaju različiti kemijski sastav u odnosu na med, odnosno vodu u kojoj se nalaze. Slatkovodna voda u odnosu na tjelesne tekućine organizama koji žive u njoj je hipotonična. Otapalo. Voda se kreće iz otopine niže koncentracije u područje više koncentracije. Otopinu niže koncentracije nazivamo hipotoničnom, a više koncentracije hipertoničnom. Kod slatkovodnih riba voda ulazi u njihov organizam preko kože i škrga. Iz tog razloga slatkovodni organizmi moraju izbacivati višak vode iz svojeg tijela. Slatkovodne ribe izlučuju višak vode kao razređenu mokraću. Njihovi bubrezi reapsorbiraju ione kako bi im sastav tjelesne tekućine ostao stalan. Morska voda u odnosu na tjelesne tekućine organizama je hipertonična. Voda izlazi iz njihovog organizma, odnosno izlučuju vodu putem škrga i kože. Gubitak vode nadoknađuju stalnim gutanjem slane vode. Višak soli iz svog organizma izbacuju putem urina koji je koncentriran i slan. Voda je gušća od zraka. Organizmi koji žive pod vodom morali su razviti prilagodbe u kretanju za takav med. Ribe i vodeni sisavci imaju vretenasti oblik tijela kako bi se lakše kretali kroz vodu. Ribe se kreću perajama. Prisjetite se i imenujte peraje. Morski sisavci svoje prednje i stražnje udove prilagodili su kretanju u vodi. Noge su srasle u oblik repne peraje kako bi se bolje kretali u vodi. Disanje u vodi je otežano. Ribe su razvile škrge. Ličinački stadij vodozemaca također imaju škrge. One su dobro prokrvljene i omogućuju izmjenu plinova u vodi. Vodeni sisavci, gmazovi i odrasli stadij vodozemaca dišu plućima. Oni mogu dugo držati dah pod vodom. Dobri dupin može držati dah više od 10 minuta. Istražite prilagodbe glavate želve na život u vodi. Koristite se internetskim pretraživačem mrežnih stranica. Dok rješavate zadatak, zaustavite video lekciju. Vlažnost zraka vrlo je važan abiotički čimbenik. U svakodnevnom životu, na vremenskoj prognozi, meteorolozi govore o relativnoj vlažnosti zraka. Oni govore o stupnju zasićenosti zraka pri određenoj temperaturi i izražava se u postocima. Vlažnost zraka utječe na plodnost jedinki, odnosno na broj položenih jajašaca kod kukaca, kao što su komarci, skakavci i buhe. Biljke ovise o temperaturi i vlažnosti zraka, jer tako reguliraju transpiraciju. Pogledajte grafički prikaz. Iz grafa očitajte što se događa s transpiracijom pri visokoj vlažnosti zraka, a što pri niskoj.
Svoje odgovore zapišite u bilježnicu. Zaustavite video lekciju. Ponovimo. Istražite na kakvom staništu, obzirom na dostupnost vode, žive dolje navedene tri vrste hrasta. Hrast medunac, hrast kitnjak i hrast lužnjak. Uz vrstu hrasta dopišite kakvo stanište mu najbolje odgovara. Slika prikazuje biljku Sansevieriju. Odgovorite na pitanja. Koja slika prikazuje biljku u uvjetima visoke temperature i malo vode na staništu, a koja u uvjetima niže temperature i odgovarajuće količine vode? Po čemu to zaključujete? Vlažnost zraka utječe na dužinu razvoja božjih ovčica. U tablici su prikazani podaci utjecaja relativne vlažnosti zraka na dužinu razvoja 24-točkastih božjih ovčica. Izradite grafički prikaz koristeći podatke iz tablice. Što zaključujete iz grafa? Pogledajte mentalnu mapu koju ste izrađivali tokom ove video lekcije. U svoje bilježnice skicirajte 3-2-1 karticu. Koristeći se mentalnom mapom, upišite u rubrike tri pojma koje ste naučili, dva pojma koje ste već znali i jedan pojam o kojem želite znati više. Dragi učenici, to bi bilo sve u drugom dijelu o abiotičkim čimbenicima. Hvala vam na pozornosti i doviđenja!